Nakon prve emisije o proljetnicama, koju smo nazvali Uredi vrtu s Helenu Turibak, odlučili smo se za novi koncept emisije koji će se baviti aranžiranjem cvijeća kojeg je lako pronaći na zagorskim bregima i ravnicama. U aranžiranju cvijeća pomoći će nam naš glavni partner, sponsor, cvjećarnica Tetinčica. Stoga krenimo u potragu. Jaglac. Primula vulgaris. Porodicu jaglaca čine stotine vrsta, no Primula vulgaris je svakako najpoznatija i najrasprostranjenija u Hrvatskom Zagorju. Smatra se prvim vjesnikom proljeća. Jaglac je višegodišnja biljna vrsta, proljetna cvjetnica koju karakterizira izuzetno bogata lisna rozeta, kratak korijen i specifični listovi sa sitnim dlačicama na naličju, golog lica, naboranju pupoljku. U visinu naraste do 15 cm, što je čini pogodnom za ukrašavanje kućnih i poslovnih prostorija. Ne podnosi visoke temperature, izravnu izloženost sunčevim zrakama, niti preveliku vlagu. Jaglac cvjeta i vani, primjerice u dvorištima i parkovima. Mi smo ove jaglace pronašli u srcu Zagorja, u malenom mjestu pored Krapine. Sada ćemo ih iskopati i odnijeti u cvjećarnicu Tretinčicu, gdje ćemo u stručnu pomoć naučiti kako ih aranžirati i kako se brinuti o njima. Pa krenimo! Našla na njivi ove jaglace i sad bi ih trebala aranžirati. Pa biš mi pomogla? Može. Može? Ti dam šurceka. Može. Evo ti. Baš su lijepi. Ovo biš vidjela kako bomo mi njih lijepo zamotali. Kako oni moraju biti za svakakvu prigodu. Ne samo obični jaglaci, on za na balkon ili za nekakve gredice cvjetne, kako možeš njih lijepo zaranžirati kje vedeju. Recimo doma na stol kad nemaš cvijeća ili kad ti ne cvjećarna od prijeta, na primjer. Ili sad kad snijeg curi pa jaglaci i pod snijegom, sad na proljeće ih možeš najti. Kako oni lijepo zgledaju u nekakvoj čaši. Probaj malo deti nutra ovoga čašu da vidiš. Tako. Ali moramo deti takve buse, kje se ne bu vidjelo ovaj tijeljim plastični. Evo, možeš imeti možda i za kakvu prigodu, ne znam, rođendansku nekakav svećani ručak. Evo, možda malo tu dolje još neke dodamo. Pa sad takih imaš već. Ako imaš recimo, ne znam, kombinirano neke žuto sa crvenim ili sa narančastim, kje više jako lijepo paše, pa možeš napraviti nekakvu cijelu kompoziciju. S jaglacima. Vidiš, recimo da još denemo malo, oblječemo neki materijal ili mrežu ili nekakve papire. Da malo zamotamo tegline plastične da se ne vidiju. I oni su bogati i dobiju nekakvo novo ruho. I onaki takvi krasni kakvi jesu. Dobiju malo na, ajmo reći, malo su moderni, nisu čisto onakvi obični. Malo im se da ruha nekakvoga. Da. Da, tak si bom ja doma na stol to djela lijepo. Ili recimo ako imaš kakav tijeglin, ajde na žute jaglace ti puno toga paše, pa možeš ono zeleno. Recimo viš kako zeleno lijepo izgleda. Baš je lijepo. Evo
Imamo jednu visoku vazu, recimo, na primjer. Zašto ne? Vaza je staklena, onak sa zlatnim, možda je malo izgleda ko kič. I ne znam, možda bi se i činilo na prvi pogled da jaglac ne pasal, ali mislim da savršeno bi išao unutra. Savršeno bi se uklopil, malo moramo neke dodati kje neboto, jer je malo vaza šira. Mislim da bez obzira kakva je posuda, kakva je tegla, da li je to staklo, mislim da jaglac savršeno možemo deti u svaki ambijent, u svakakvu posudu. Da li je to metalno, da li je keramika, da li je papir, da li su mreže, ali mislim da svugdje savršeno paše. Su ti lijepi? Super, baš lijepo. Krasno izgledaju. Mada se ovako u toj košarici onak najprirodniji, ali da se stvarno puno toga s njima napraviti i samo mašti na volju i prepustiti se tim toplim bojama živim. Jer jedino ono, ne se opirati, jedino tak možeš ovoga napraviti stvarno čuda. Ti si bu sad zela svoje jaglačke nazaj. Da, dva si bom uzela. Dobro. A evo ovo stavljam. Može. Evo da ti dam i teglicu ovu zelenu, pa možda ti nekam, ono, možda ti se bo uklopilo, ne znam da li imaš doma, da li ti paše crvena, ali te žute narančaste boje paše i ti sikam, tak da. Evo ga. Ovoga mi ostavljaš? Da, ovoga ostavljam. Dobro, Helena, onda ti hvala. Molim, evo, ja hvala se nadam da si se neke navčila i da ti je bilo. Lijepo, dođi opet. Budemo. Ajde. Hvala, Bog. Bog, Helena. Joj, fetu sam pozabila. Svi gledatelji mogu zvati naš broj 060-190-192 i ostaviti poruku na našem govornom automatu zašto bi baš njima trebalo pripasti ovo aranžirano cvijeće. Svaki mjesec izvlačimo sretnog dobitnika koji će dobiti košaru puno aranžiranog cvijeća iz cvjećarnice Trotinčica. Zato zovite jer možda smo već sutra pred vašim vratima. Cvjetni pozdrav do idućeg tjedna. Bog.